A na tabletama i to onim najjačim mogli su završiti ljudi iz naše iduće priče. Stres na poslu nuspojava je kapitalističkog društva. No problem nastaje kada taj stres postaje dijagnoza. S obzirom na trend otpuštanja sve je više onih koji ostaju raditi za dvoje kako bi ispunili ciljeve poslodavca. Koliko je izgaranje zbog posla štetno i za pojedinca i za poslodavca, doznala je Ingrid Savarin. Znam da je bio strahovit strah i panika prisutan. Imala sam strahovitu odgovornost na sebi, čitavog prihoda, tvrtke. Ja sam mislila da to sve o meni ovisi i da kogod napravi bilo koju grešku, to sve ide mene i tako dalje. U to vrijeme, kaže, nije imala ni privatan život, ni samopouzdanje, pa ni perspektivu za bolju budućnost. Bila je tužna i neispunjena bez obzira na zavidan životopis. Svaki vikend je bio drama, plakanje. Ja moram ići raditi, ja sam znala ići u 4 ujutro na posao. Automobil stoji na mjestu, pritisnuta je kočnica, gas je nabijen do maksimuma. Kotači se okreću, a uslijed toga dolazi do paljenja guma. To se među ljubiteljima brzih automobila zove burnout. No burnout je također naziv za sindrom izgaranja na poslu zbog prekomjernog stresa. S njime se suočila Andrea u 30. godini života kada je za posao davala cijelu sebe. Mi smo dobili novi menadžment koji je htio napraviti jako brzo velike rezultate. Bilo nas je vrlo malo i mi smo radili u prosjeku 16 sati dnevno. Radili smo svaku subotu, svaku nedjelju, radili smo sve praznike, barem 1 godinu dana. Njezin burnout dogodio se prije 8-9 godina. Sindrom izgaranja na poslu od tada je postao još izraženiji problem. Toliki da postoje timovi ljudi koji rade na sprečavanju tog sindroma kroničnog stresa. Problem najčešće leži u rukovođenju tvrtke. Kome će se delegirati zadatak? Najodgovornijem, najboljemu, onaj koji najviše daje za tu firmu, dolazi prije, ostaje duže, a u isto vrijeme ajmo reći psihološki ne dobiva dovoljno niti povratnih informacija, niti negativnih, a kamoli pozitivnih. Na fakultetima se ne uči kako voditi ljude, a na vodećim pozicijama su često krivi ljudi. Sigurno da dobro rukovođenje je najbolja preventiva burnouta. Znači, menadžer ne bi smio biti u dvorcu, u tvrđavi, gledati na ljudi kroz puškarnicu, izlaziti van jedino kad bukne požar i onda u obliku policajca ili vatrogasca pitati ko je zapalio žito. Točni statistički podaci o zastupljenosti burnouta kod radnika u Hrvatskoj ne postoje, no mnoga istraživanja pokazuju da je više od polovice radnika suočeno s akutnim stresom na poslu. Jeste previše zaposleni? Jesam, tako mi je posao da radim otprilike neki 10 sati do 11 dnevno. Da. Previše radite, opterećeni? To je normalna stvar. Normalna stvar? Da. Znači, već ste jednom u životu burnout doživjeli? Jesam. Ko mi zna reći nešto o izgaranju na poslu? Imala sam stresnu takvu situaciju da sam jednostavno dobila takav jednu bolest kožnu koja jednostavno se ne mogu riješiti ni sad. Psihosomatske bolesti, pa čak i psihičke bolesti, neminovna su posljedice izgaranja na poslu, zbog čega osobe u klopci burnouta često idu liječniku i odlaze na bolovanje. Imam ih puno. To su uglavnom mlađi ljudi. Statistički je puno više dijagnoza koje ranije u mladim dobnim skupinama nismo očekivali, a sada ih nažalost nalazimo. Izdvojila bi bolesti štitne žlijezde, bolesti tlaka, bolesti poremećenog metabolizma lipoida, o kičmi da ne govorim, to je nešto što se sada preselilo iz školskih klupa, ljudi izlaze deformirani, ali imamo i određeni ne mali broj karcinoma. Nisu rijetki ni slučajevi infarkta. Od izgaranja na poslu se i umire. Taj sindrom zove se karoshi. Izraz je nastao u Japanu i to s razlogom. Karakterističan je za radnike s više od 80 radnih sati na tjedan. Uočen je i u SAD-u. U siječnju je primjerice u New Yorku zbog posla umro 51-godišnji lektor tamošnje novinske kuće. Koji je najbolji lijek? Spavanje, odmor i ljubav, naravno. Rasporedi se vrijeme fino. Ako uživaš u poslu, onda je to ništa. Sa novim poslom sam dobio bolje uvjete rada. Davanje otkaza je jedno od najčešćih posljedica burnouta. Rješenje je i promjena pozicije u tvrtci ili promjena u stavu.